153. utakmicu u povijesti odigrali su Dinamo i Rijeka u Maksimiru u poluzavršnici Hrvatskog nogometnog kupa. Dinamo je na kraju stigao do svoje 80. pobjede. Obje su momčadi bile oslabljene s nekoliko važnih izostanaka. Nikola Jurčević tražio je način da podigne momčad iz letargije nakon slabašne nule u Zaprešiću. Na vratima je u kupu bio Zagorac, u posljednjoj liniji Sosa, Perić, Rahmani i Stojanović. U sredinu se vratio Dumbija, tu su i Ademi i prvi puta na toj poziciji Hajrović. Lijevo je krenuo Olmo, desno su Dani i u špici Gavranović. Matijaš Kek standardizira momčad. Počeli su Sluga, Leovac, Punčec, Župarić i Žuta, u sredini Bradarić, Grahovac i Pavičić. Eber, Akosti i Puljić trebali su kreirati prijetnje Rijeke. Utakmicu je vodila sudačka petorka s glavnim sucem Marijom Zebecom. I odmah je krenulo žestoko. Udarac iz kuta u trećoj minuti izveo je Olmo. Rahmani je najviši u skoku, ali lopta samo sjeda na gredu. U petoj minuti sjevnula je kontra Rijeke. Mogla je biti i oko Mitija, ali na kraju Eber dodaje Leovcu koji ulazi u kazneni prostor. Puca, ali Zagorac uz malu nesigurnost brani. Već u sljedećem napadu Dinamo brzo dolazi na polovicu Rijeke i Sudani gađa s ruba kaznenog prostora, za malo pored vrata. Nakon te akcije uslijedilo je zatišje uz veliku borbu na sredini terena, a prva sljedeća dobra akcija donijela je pogodak Dinamo. Igrala se 24. minuta, Modri su osvojili loptu na svojoj polovici, povukao je Olmo i izdržao povlačenje Bradarića. Hajrović je preuzeo, u pravom trenutku odigrao za Gavranovića. Švicarska veza odlično je završila akciju ubacivanjem Gavranovića i prvim pogotkom Izeta Hajrovića u modrom dresu. Analiza akcije pokazuje kako je Bradarić na rubu kaznenog prostora pustio samog Hajrovića. Zaleđa nema, Modri vode 1-0. Sudac Zebec u ovoj akciji odlično pustio prednost i naknadno pokazao žuti karton Bradariću zbog povlačenja u toj akciji. Nema posebno dobrih prilika sljedećih 18 minuta i tek u 42. Sosa probija bok i ubacuje, a udarac Sudanija je neprecizan. Posljednja akcija Dinama u prvom dijelu donijela je i prvu veliku kontroverzu utakmice. Dumbija je uputio udarac, Bradarić je u bloku u 16 metara, igrači Dinama traže igranje rukom, ali Zebec odmahuje. Analiza suđenja dala je pravorijek. Kad igrač brani lice, a lakat ostane odvojen od tijela, da je to kažnjivo igranje. Ovdje vidimo da je lakat ostao od tijela i time je spriječen protok lopte prema vratima. Znači udarac prema vratima i to je kažnjivo igranje rukom jer je povećao obujam tijela. Ovdje je treba biti dosuđen kazneni udarac i opomena igraču jer je udarac išao u vrata i spriječen udarac. Znači to bi bio druga opomena Bradariću. Tko zna je li Zebec bio svjestan te pogreške, pa je odmah u drugoj minuti nastavka napravio sljedeću. Dvoboj Perića i Bradarića na sredini terena ocijenio je prekršajem za drugu opomenu Bradariću. Čini se da je on zaista prvi došao do lopte i ispred njega nije bilo igrača. On je startao prema lopti. Znači druga situacija bi bila da je igrač Dinama bio ispred njega frontalno. Onda bi mogli govoriti o opasnoj igri. Ovdje igrača nema, on direktno starta loptom, nogom prema loptu, igra prvi loptom, tada dolazi noga igrača Dinama. Smatram da je ovo preoštro. S igrače manje, prva prijeti Rijeka. U 49. minuti Eber je sve napravio sam. Odlična lopta u peterac, ne stiže Puljić i izbacuje Perić. Izet Hajrović odigrao je vrlo dobrih 65 minuta, a nakon toga prepustio je poziciju Anti Ćoriću. Napokon je i Ćorić pronašao utakmicu inspiracije i ostatak dvoboja prošao je u njegovu znaku. U 68. minuti ubacio je još jednom Sosa, ovaj put Olmo gađa neprecizno. Zebec radi novu veliku pogrešku u 71. minuti. Dvoboj Stojanovića i Jakostija izvan kaznenog prostora ocijenio je kao simulaciju i kaznio je opomenom igrača Rijeke. Tako je, vidimo da ulazi tijelom u igrača Rijeke i možemo reći da se ovdje radi o prekršaju, ali kontakt se dogodio i prekršaj je trebao biti dosuđen izvan kaznenog prostora. U 80. minuti naznaka odluke. Odlična asistencija Ćorića i Sudani još jednom dokazuje majstorstvo. Vara Slugu i zabija svoj prvi pogodak Rijeci u kup utakmicama. Ukupno 14. u 19 nastupa, te se time izdvojio na vrhu Dinamovih strijelaca protiv Rijeke, s golom više od Slavena Zambata. Dvije minute kasnije sve je riješio Ante Ćorić.
Odličnu je loptu u prostor poslao Stojanović, a uporni Ćorić u padu skreće loptu u mrežu u slabu intervenciju Sluge i branića Rijeke. Do kraja utakmice Dinamo je još dva puta zaprijetio. U 89. minuti pucao je Sudani. Sluga je siguran, a u 91. minuti pokušao je i kapetan Ademi, ali nije bio precizan. Dinamo je ovom pobjedom izborio 21. finale u 27. sezoni Kupa. Strahovito važna utakmica za nas. Imali smo jedan imperativ pobjede, jer smo u zadnjim utakmicama u prvenstvu izgubili od Rijeke, od Hajduka, tako da je ova nama utakmica bila strašno bitna iz dva razloga. Jedan razlog je naravno finale Kupa, veliki derbi s Hajdukom, i to smo sada osigurali. I druga stvar, da se malo vratimo jedno samopouzdanje u momčad, i za svakom slučaju čestitam igračima i mislim naša pobjeda zaslužena. Čestitke Dinamu na prolasku u finale. Sad ko će dobiti u finalu, mi baš sve jedno. Dobili su zasluženo. Prije svega sam izuzetno nezadovoljan našim prvim poluvremenom, gdje nismo znali iskoristiti dosta nesiguran Dinamo. Onda od 46. minute utakmica više nije ni bila toliko bitna, jer je počeo cirkus, ali čestitam Dinamu na pobjedi. Finale će se igrati 23. svibnja u Vinkovcima, a prvi put nakon 2009. u toj ćemo utakmici gledati obračun Dinama i Hajduka.